stvara se dojam kako je po cijeloj Hrvatskoj razasuto četničko groblje. I sad su došli novi oslobodioci koji će Hrvatsku osloboditi od tih četničkih grobova. Je li to istina? Pa naravno da nije. Važno je da mi napravimo svoj posao. Važno je da se mi pokažemo da smo, eto, još jednom oslobodili Hrvatsku, a ovaj puta od takozvanih četničkih grobalja. Dočekali smo i ovaj dan, dočekali smo Zakon o grobljima i dočekali smo da poručimo i Miloradu Pupovcu kojeg smo vidjeli ovdje gdje je došao i svojim patetičnim glasom, on i Dragana Jeckov pokušavaju opet zamutiti vodu i baciti na krivu stranu, govoreći da će skidati neko ploče gdje piše na ćirilici ime, prezime pokojnika i datum i mjesto rođenja i datum smrti. Naravno da to niko neće skidati, ali ćemo, gospodine Milorade, kolege iz SDSS-a, skinuti ovo. Znači, Šoškočanin bit će prošlost za mjesec i po, 2 dana. Gospodine Pupovac, skinit ćemo ovo. To je na Banovini negdje. Od krvnika MUP-a i ustaških gardi na mostu život dao si. Evo ovo ćemo skinuti. Samo moram to ubrzati, ima tog puno. Evo, to ćemo poskidati. Sve to što nije ni trebalo biti u Republici Hrvatskoj. To ćemo lijepo sve uzeti, vidite ovoga Pajde sa redenicima, četničkim obilježjima, spomenike ima u Hrvatskoj. Gospodine Pupovac, take ćemo skidat, ima ih na stotine. I pustite to svoje trolanje, govorit da neko ide skidat ćirilicu sa grobnog mjesta. To nam nije cilj, ali to je cijena koju je platio Domovinski pokret ulazeći u koaliciju. Prezreli su nas svi, i s ove lijeve strane oporbe nema ko nije, od gospođe Kekin, od Sandre Benčić, od Hajdaša Dončića, da je Domovinski pokret izdao svoje birače. Vidite da nismo. Vidite da nismo. Da je netko ovo htio, skinio bi danih dana. Pa moj ratni suborac Stevo Culej, kojemu je brat ubijen u Borovu Selu, bio je saborski zastupnik ovdje, pokušavao je to napraviti, nije uspio. Bio je dio vladajućih. Što to govori? Da to nije bilo lako napraviti. Da to nije bilo lako napraviti. Došao je Domovinski pokret u suradnji sa kolegama iz HDZ-a, mukotrpno su radili ljudi u ministarstvu 6 mjeseci, među njima i naš državni tajnik David Vlajičić, danas potpredsjednik Vlade, i ministar poljoprivrede, sada Dario Tišov sa ministrom Bačićem napravili su kvalitetan zakon i zakon ide u proceduru, u petak će biti izglasano prvo čitanje, bit će drugo čitanje za 2 tjedna. I četnički spomenici u prošlost odoše. Nisu trebali nikad ni biti ovdje u Hrvatskoj. Da mi ovakve gradiozne četničke spomenike imamo od Banovine, Like, Korduna, istočne Slavonije, a mi svoje mrtve heroje vadimo ispod tona i tona smeća. Neće to reći Dragana Jeckov i Milorad Pupovac ovdje patetičnim glasom. Neće oni to reći nikada. Prešutit će to i pokušat će vodu svrniti na mlin da mi idemo skidat spomenike voda na bugarskom groblju u Vukovaru ili Novom groblju, kako god hoćete, gdje piše spomenik na ćirilici. Pa do moga oca i majke prvi spomenik je do njih na ćirilici. Šta to meni smeta, briga me, ne zanima me. Kolega Bulj, bili ste na vlasti 2015. i 2016. godine. U peti vam nisu bili četnički spomenici. Nego onda, populistički, date 2020. ili 2022. godine na papiru A4, evo ja sam baš donio vaš prijedlog zakona, na papiru A4 da treba skinuti četničke spomenike. Pa gospodine Bulj, što to niste napravili kad ste bili na vlasti? Gospodine Pupovac, otiđite na groblje memorijalno gdje su sahranjeni hrvatski branitelji, nađite mi jedan natpis gdje piše bilo što uvredljivo. Na svakom spomeniku tom četniku piše da je poginuo braneći srpsku zemlju u Hrvatskoj. Razumijete vi to jako dobro, samo nećete da razumijete. Sram vas bilo.
Poštovani kolega Mišić, važno je da će nakon donošenja ovog zakona u Republici Hrvatskoj neće više biti inflacije, ona više neće rasti, bit ćemo samodostatni u poljoprivrednoj proizvodnji, neće biti nepotizma, neće biti klijentelizma, neće biti svega onoga što našu zemlju trenutno muči. Sve će to nestati nakon što se donese ovaj zakon. Sve ovo da ste rekli i da ste vi predložili taj zakon, da se ta četnička obilježja sklonu iz Hrvatske, sve ovo imalo smisla što sad govorite. Nema smisla da u Hrvatskoj piše da je poginuo braneći srpsku zemlju. Nema smisla. Ja vam o tome govorim. A vi ste trebali taj zakon donijeti. Povrijeđen zbog onoga što smo mi kao zastupnici uradili i ono što smo kao predstavnici srpske zajednice uradili, a nismo smatrali da vama trebamo podnositi izvještaje. A išli smo u smjeru onoga o čemu sam govorio, a to je da se ne razbuđuje nepravda, da se ne produbljuju sukobi i da se ukloni ono što smeta. Što će sve vas još smetati? Nas je strah. A znam da vas mi smetamo ovdje, ali nas nije strah. Domovinski pokret je u vašem ministarstvu uputio prvi nacrt zakona o grobljima i dao je izvjesnu slobodu samom ministarstvu da uredi kojom procedurom će sve sporne spomen ploče biti detektirane i povodom toga i uklonjene. Možete li nam reći nešto o načinu uklanjanja tih ploča, kako možemo biti sasvim sigurni da će taj zakon u pogledu spornih nagradnih spomenika biti proveden sa riječi, odnosno sa zakona na djelo? Hvala lijepo. Zastupniče Mišić, politička volja, stav, kako hoćete, se ovim prijedlogom zakona oživotvoruje kroz definirani postupak. Mi smo htjeli da taj postupak bude vođen sukladno Zakonu o općem upravnom postupku, da se on provede kao što Republika Hrvatska i u drugim slučajevima postupa po prijedlogu, zahtjevu naših sugrađana ili kada se određeni postupak vodi po službenoj dužnosti. Prema tome, nakon što Hrvatski sabor u 2 čitanja donese ovaj zakon, onda će odgovornost za njegovu provedbu biti na županijskim upravnim odjelima, a nadzor nad takvim postupanjem ima resorno Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine i ne vidim razloga da se on ne bi sproveo onako kako je ovim zakonom predviđeno. Nažalost, ovaj zakon dolazi prekasno, jako prekasno. Rekli ste danas kad ste obrazlagali zakon, rekli ste da mogu prijaviti i pojedinačno osobe ili udruge ili bilo tko drugi. Ja se nadam i siguran sam da će Milorad Pupovac, Dragana Jeckov, Milošević, Anja Šipraga, da će oni prijaviti ove četničke spomenike koje strše po Hrvatskoj, koji zapravo zagađuju hrvatsku zemlju. Rekli ste o zakonu da je donesen 98. godine, poslije mirne reintegracije, to je točno, ali ovih nakaradnih spomenika ima i na Banovini, i na Kordunu, i u Dalmatinskom zaleđu, ima ih svugdje. Ja sam ih isprintao, u raspravi od 15 minuta ću ih sve pokazati da ljudi vide što piše na tim spomenicima, kakve nakaradne natpise imaju i kakve lijepe spomenike imaju, dok mi naše mrtve vadimo ispod tona i tona smeća. Tu se vidi jedna velika razlika, ali tome je kraj došao. Hvala vam lijepo. Jedna od najvažnijih stvari koje je potrebno urediti su grobna mjesta i spomen obilježja suprotna temeljnim odredbama i najvišim vrednotama propisanih Ustavom i ostalim pozitivnim propisima Republike Hrvatske. Zakon o grobljima propisuje kako natpisi na grobovima i grobnicama ne smiju vrijeđati ničije nacionalne, vjerske ili moralne osjećaje, niti na bilo koji način povrijediti uspomenu na pokojnika. Međutim, Zakon o grobljima ne sadržava prijelazne odredbe koje bi uredile postupanje sa natpisima koji su na grobovima i grobnicama bili postavljeni prije 21.2.1998. godine, kada je taj zakon stupio na snagu. Tako se i danas na hrvatskim grobljima susreću grobovi i grobnice pripadnika agresorskih i okupatorskih vojnih i paravojnih postrojbi zaostali iz vremena kada su dijelovi državnog teritorija više godina bili pod okupacijom.
srpskih agresora od 1991. do 1995., a u Hrvatskom Podunavlju i pod prijelaznom upravom Ujedinjenih naroda za istočnu Slavoniju sve do 15. siječnja 1998. godine. Nadgrobni spomenici, odnosno poruke i njima pripadajuće aplikacije na pojedinim grobovima i grobnicama tih umrlih osoba očito su i nedvojbeno protiv članku 11. stavka 4. Zakona o grobljima, što više protivni su i Ustavu. Naime, zbog svoje militantnosti te poticanja mještana i šire javnosti na prihvaćanje ideologije i ciljeva oružane agresije na Republiku Hrvatsku, sporni nadgrobni spomenici i natpisi na njima protivni su i poštivanju prava čovjeka i mirotvorstvu i vladavini prava kao najvišim vrednotama ustavnog poretka Republike Hrvatske, a u sadržajnom smislu često predstavljaju poricanje Hrvatske države te veličanje velikosrpstva. Opisani nadgrobni natpisi, to jest poruke, te pripadajuća grobna ikonografija i simbolika opterećuju hrvatsko društvo već godinama.